Eto, to su refleksije na jučerašnja dva derbija. Međutim, čini se da treba ipak još nešto dodati. U kasno sinoćnjem sportskom pregledu u opravdanoj osudi sportskih incidenata potpuno su izjednačene beogradska i zagrebačka utakmica, a tko je gledao makar i snimke uočio je da je riječ ipak o suštinski različitim događajima i sa drugačijim posljedicama. U Zagrebu je jedna dobra priredba, korektno i solidno organizirana, bila ukaljana nekulturnim skandiranjem upućenim na adresu slabog suca i zadimljena sa 2 kraća vatrometa, a u Beogradu se dogodila masovna tuča s upadom stotina navijača na igralište s ozlijeđenima i velikim materijalnim štetama. Okončana je tek intervencijom milicije i vatrogasnih šprkora. Takozvani verbalni delikt na jednoj i međusobni rat navijača i obračun sa snagama osiguranjama na drugoj strani baš i nisu stvari iz istog koša. Iako jasno i jedno i drugo itekako treba sprječavati. Eto, ovdje je dosta reakcija i od strane Tanjuga koji piše za beogradsku utakmicu da je u nedjelju navečer Marakana gotovo mogla biti jugoslavenski Heisa. U vijestima se kaže da je na Marakani ozlijeđeno 14 milicionara, 3 inspektora, protiv 14 izgrednika bit će podnesene krivične prijave. U izgredima nakon završetka utakmice oštećen je semafor na stadionu, kamenovana su 3 autobusa, oštećena 3 putnička vozila. Još je jedna vijest iz Beograda. Odbor za opće narodnu obranu i društvenu samozaštitu Nogometnog saveza Jugoslavije uputio je danas apel nogometnim klubovima Dinamo i Partizan, kao i nadležnim organima Hrvatske i Srbije, u kome se predlaže da navijači zagrebačkog sastava ne dolaze u Beograd na nedjeljni prvenstveni susret ove dvije momčadi. Ovakvom opredjeljenju, kaže se u ovoj vijesti, Odbora za ono IDSZ Nogometnog saveza Jugoslavije doprinijele su i jučerašnje scene po završetku vječitog derbija između Crvene zvezde i Partizana. Nije ovako samo kod nas. Vijest je iz Grčke. U utakmici PAOK AEK 1:1, 15 je huligana lišeno slobode, dok je 7 policajaca povrijeđeno. Očigledno je da bi Nogometni savez Jugoslavije i sve strukture u ovom sportu morale zaista krenuti sa energičnim mjerama kako bi se spriječila daljnja divljanja navijača.